I veliki pozdrav, dobrodošli u novu epizodu. I to ne bilo kakvu epizodu, nego šta? Najbolju epizodu. Ljudi moje, vrijeme je za novi video. Spremite kokice, idemo. A ja šta ću napraviti? To je okrenuti moj brod. Malo teže, malo teže. Evo ga. Puštamo sidro i krećemo u nove avanture. A vi ako niste, bacite like, share, subscribe i komentar obavezno, jer moguće je jako da ćemo nekoga nagraditi tko će obaviti sve od toga. Tako da, idemo! Ispred mene su neki ziljavci. Ima i dosta. A ja bi mogla njih pokušati malo da riješim. Jer znate kako? Gle, je li moguće? Ma daj, da mora bliže biti. On mene ne pogađa, bome nije njega. Ovo smo istrošili, to bacam. Ne može se ovako preko ograde. Dobio pao. Na, ovaj me tamo puca. Pao. Okej. Koliko još imam strijela? Nemam više strijela. Treba mi metal skrep. Tu ih je dvoje. Jel ima ovdje metal skrepa? Ništa dok su oni tamo. O. E, sad ga... da se boriti. Još malo kad mi ide. Brzo, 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 brzo. Heal, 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 heal. Dobar. Dobar. Loš loot, loš loot, ništa nemaju. Doslovno... ništa nemaju. Evo, šta sam ja dobila? Drveta. Znači, samo sam drvo dobila. Ja čizme. Znači, čizme, ali ovo ostalo... loše. Evo, 80%. Ono, nisam čak mislila sve da lutam ih. Koliko je sad posto? 93%. A dobro. Taj jedan mali posto. Neka ga. Idemo mi kući našoj. Eto, sad dok se vozimo prema bazi, mogu reći da naša druga baza koju smo rejderni je uspješna. Ovo je bilo lako, mogu reći da je možda čak lakše nego prvi put. Potrošila sam one drvene strijele, krenula sam na samostrelu, tako da krećemo u avanturu dalje. Nadam se da vam se sviđa, ako vam se sviđa, bacite taj like, share, subscribe i idemo dalje u nove avanture. Vidimo se. Ćao, čao, čao.